Dobrodošli u novi Minecraft video na mom kanalu. Danas ćemo Impe, Šone i ja da se takmičimo ko će za 10 minuta da napravi bolje ostrvo. Tu smo svi, Impe, Šone i ja, i možemo da krenemo. Tako je, dobar dan. Dobar dan. To vidio bogati, otkud ti toliko dijamanata, toliko lajkova, idemo. Ljudi, obavezno prebrojite koliko dijamanata bacio i udarite toliki broj lajkova. E, ljudi moji. Slušaj, nemoj otvarat čest, beži. Znači ovako, imamo ovdje jedan zid. Ali vidite, alo ljudi, gdje smo? Ja vidimo zid. Znači zid, svako gradi na jednoj strani zida, ko nagradi, sagradi. Ko sagradi najbolje dobija nagradu. A nagrada je ovo, dijamanti, gold i netherite. Pa sad je dao više dijamanata nego što uvodimo, a budali je to je. Čekaj, ko će odlučiti ko je pobjedio? Pa ljudi će odlučiti u komentarima. Ljudi će da odluče ko je pobjedio tako što ćete u komentarima na kraju ovog videa da upišete ocene od naših ostrava. Ko ima najveću ocenu, on će dobije pobedu. Tako da ljudi moji, da li ste spremni? Je spremni? Ja jesam, može. Ajmo, idemo, krećemo, kao što vidite, prelep zid. Evo ja sam ovamo. Ti si tu. Moja ova, znači. Alo, ako je aktivirao tajmer, ljudi? Impe će aktivira tajmer, znači. Čekaj, pa što ne, nismo krenuli, čekaj, konju jedan ne grao. Obriši to. Hej Siri. Vidi, već je on, znači. Please set a timer for a 10 minutes. Alo, ti što priča sam. Oj, nije 80 minutes, kravo jedna glupa. Slušajte ljudi, Impe, gdje ti ručno aktiviraj tajmer, znači 10 minuta imamo samo kad Impe kaže sad kreće tajmer. Šta je? Dobro je ovo, znači kod tebe je koliko, 19 minuta je ovo. Hey Siri. Znaš koliko je kod mene bilo? Please set a timer for a 10 minutes. 10 minutes, starting now. Oho, počelo je! Eto ga, krenemo, eto ga, idemo. Ostrvo gradimo, znači... A gdje ćemo? Gdje ćemo, kako ćemo? Na ostrvo. Na ostrvo. E, kako će ovo ostrvo da bude, mene baš zanima, na šta će ovo da liči, brate moj. Ja kontam da ću pola vremena samo da gradim ovu osnovu za ostrvo. I ja isto, okej, 10 minuta, znači ljudi imamo tako da nadam se da ćemo uspjeti. Šta je bilo sa sendom? Ma neka ga. Čekaj samo da ja volim! Ma nikad send naći, moramo ja kopat. Što nema dirt blok, a grass blok? Štaš kopat ba? Šta kopaš ti što? Pa send. Evo ga ljudi, ja napravio, sam provirte, morate ovo vidjeti, ja gotovo završio. Evo, ekstra, to svaka čast. Pobjedio! Svaka čast, ja se razvale. Ti zaista predivno praviš ostrava. E, ljudi moji, ja mislim da će ovo da bude, da će biti dovoljno. Malo ćemo se napraviti ovdje. Ljudi, prošla je već minuta. Nemoj zezati već minuta da je prošla. Ma to vrijeme prebrzo ide, nemoguće već minuta da je prošla. Ne, nemoguće. Ne, mi ako za 10 minuta... Ne zna ta Siri nasad. Ne zna ta Siri koliko je 10 minuta. Zna ja šta, nego bolje nego mi. Nema, ona povesti. O tebe sigurno. Gradim pe, požuri, ajde požuri. Joj, ovo će biti teško, mogu treći. Ma bura, ja nema šanse da završim ovo za 10 minuta, znači ostrvo samo. Impe, šta ti radiš tu? Šta radim, ne viri. Ti napravio Eiffelov toranj. Da vidim. Nije dobar. Nije bitno koliko je ostrvo, jel tako? Pa ne znam, to će ljudi da procene. Znači, ljudi procenjuju šta je bitno u ovom takmičenju. Znači, da li ima peska, da li ima neka pećina na ostrvu, to bi bilo dobro. Nemojte samo napraviti ovdje ravno i to je to, već malo nek pada ovo čuda. Pusti mene kako ću ja da gradim, halo da. Nemoj znači davat savjete, svako svoj neki način gradi. Ljudi, kao što vidite, znači mi smo sagradili otprilike ovako neku bazu za sada, da vidimo kako ide njih. Bazu, pa jel gradimo bazu ili... A to ti Krško čituješ, šta gledaš vam? A Buraz ne čitujem, nego Space mi se zaglavio, odleteo sam dole. Ne možeš gledat Buraz kad gradiš, kako ćeš vam... Znači nismo džaba zidove napravili. Tako je, bravo Šone, recimo. Brate, mi nikad ne možeš to uraditi. Šone objasni neke stvari. Znaš i ti šta sam, jel da? Dobro. Nikad mi... Odlično. Ne, ovo je par excellence, zaista. Svaka men čast. Jel? Šta si uradio? Dotle došlo. Znaš kako ćemo, čekaj, log. Uff, kad bi imala neko palma, drvo. Nemojte samo kopirat, ko me bude kopirao znaš da me kopiram. Kako ću kopirat od tebe kad ne vidim te materi? Vidiš me, vidiš ti mene, ti sve vidiš, ti si vidovita. Ma ja ništa ne vidim. Evo ga ja završio, stvarno. A jeste, sad završio. I sad, znači, mora se napraviti. Joj, šute ljudi. Koliko je prošlo vremena da vidimo? Koliko ima još? Ima još 6,5 minuta. A jeste, sad najjače još 6,5 minuta samo. Ne, zaista. 6,5 minuta još. Bura, zaista reći da nije sat tačan. Ne, 100% nije tačan sat. Et nek je tvoj tačan. Koliko? Ne, pa, Buraz. Tako. Dobro, to je to. Okej. Morat ćemo sad da krenemo, gradimo i neku kućicu, ovo ono. Čuj kućicu! Čuj kućice on grad. Druže, pa ne može ostro bez kućice. A ovo ljudi moji kod mene palme, sam da vidite ovo, pa ovo nema. Au! Dobra je palma, odlična. Ovako ćemo sagraditi. Pa... Ja ću na fazon Maldiva da napravim, ne znam za vas. Čuj, gdje si Maldivi? Gdje si Krsko Maldivi? Slab. A joj, na šta će ovo moje da liči? Ma to će biti bomba, na šta ovo moje liči. Znate šta mene zanima, ko će na kraju da pobedi? To me znači zanima. To će ljudi vidjeti. Naravno će ljudi odlučiti. Ali ovako kad mogu napred da vidim. Pa ja vidim, znaš odmah brat. Šta si rekao? Pa ja ću da pobjedim, ne. Hoćeš. To ti je rešeno, dogovoreno. Kud ćemo dalje, šta ćemo dalje? To je to. Nije to loše. Idemo malo ovo da uzmemo. Slebovi mi trebaju ljudi, slebovi! Aha, evo slebova, šuć. Uzmi slebo, nemoj vikat. Sve u redu. Petak je u sredu. Treba mi sad ovo. Dobro. Staklo. Pressure plate. Uf, pogrešan. Pressure plate. Koliko ima vremena, sudija? Ne znam. Ima još 5, manje od 5 minuta. Manje od 5 minuta. To mi se ne sviđa nikako. Dobro. Nek se meni sviđa. Evo, brate, stvarno, vrijeme malo je reći da brzo leti tu. Kad se ovako ludo zabavljaš. Ne, brate, vidi, realno, kad pogledaš... Ovo je stvarno ni nešto. Jako me zanima kako vaše to sad izgleda. Neću, a gledam. Bolje ne gledaj, znači. Bolje, ništa nisi propustio, vjeruj meni. Dobro. Okej. Ovako nešto napravimo, dobro. Još malo ovdje ovako stavimo. Ovdje ćemo staviti ovo. Okej. Mogli bi eventualno slab stavimo ovako, opa capa. Znate kako ljudi, što najbolje, meni se ovo moje čak i sviđa. Ne valja nikako, vrijeme ponestaje ljudi. Koliko ima još, brate? Vrijeme ponestaje, šuti, ne mogu ti ništa reći. Stvarno nije normalno ovo, Dobro. Jedem ti stri, pip! Šta ti? Šta vi? Sve u redu, subota je danas. Šta si rekao? Nedelja. Au! Ovo je katastrofa. Vuna ljudi, kak zove Vuna? Jebote. Vuna. Vuna. Dobro, Šone je već pri kraju snage. Izmiče. Dobro, nije to loše. Kao što izviruješ majke? Ne izvirujem, kako si me vidio da izvirujem? Vidite, on njega goma se gore penja. Nemoj to, Buraz, nemoj to. Znaš kako ćemo, ovo ćemo sad. Koliko još vremena imamo? Ljudi, još 2,5 minute. Nemoj lagati, sad već lažeš. Sada je stvarno lažim. Ajde, nemoj, nećemo pretjerivati. Nećemo pretjerivati, sad si ga već slagu. Ne, znači ovo je bilo laganje level max. Ovo ne valja. Pa vič ti, ne valja. Što se to čuju, vode neki zombi izumiru. Ljudi, malo ćemo, skontali ste kakav fazon. Jel to ti me viriš, Krsko? Kako virim, brate? Ne bi on stupa. Te mi objasni kako da virim. Eto, vidjet ćeš u videu. Jednom nisam izvirio. Možda par puta, ali ne više od toga. Dobro. Morat ćemo ovdje. Odlično. Ovako. Dobro. Ajde, požuri, brate, mili. Ovo je stresno. Koliko ima? Impe, izveštavaj me. Ima još minuta i 30 sekundi. Nije dobro. Koliko? Minuta i 30 sekundi. Ok. Lenter mi treba. E, pa nema sad isto korišnja ko ja. Ču isto. Ok. To je to, treba mi ovo. Ok, to je to, ovdje ćemo ovo da stavimo, ne, ovdje ćemo, kako se zove Fire? Pa ja rekao sam se. Pa ja sam se brek. Ne, nego dok se setim pa, ovdje ćemo ovako. Treba mi... Krško, ne znam kako zove ovaj blok, moram kopirati, izvin. Ej, halo, šta skopirao? Sam došao u bloku uzeti. I ti što je iskopirao čovjek, pa di je to? Što je iskopirao, majmune, je sam uzeo ovu. Ja mislim da ti iskopirao žestoko. Koliko ima Impe još vremena? Još imamo 28 sekundi, ni manje ni više. Ne, to definitivno nije dobro. Ja ne znam da li sam šta zaboravio. Ali, ajde, pravit ćemo se da nisam. Kako si ti lijepo praviš da nisi? O bože! Ne, realno evo ja imam sve ovdje što je potrebno. Sad će, ja mislim, zazvoniti. Još malo. Ne. Šta mi još treba? Evo ga! Kraj! Ostavite miševi i tastature, nema više. Ostavljeno, gotovo. Kosa crta clear. To se napravilo se, to je to. Ajte vi ljudi prvo kod mene. Znači ljudi su gledali ceo video kako ja gradim, pa ćemo poslije da vidimo šta se... vi gradili. Evo ovako. Znači, stvari su sljedeće. Ajde, komentarišite. Pa vidi, nije loš. Iskreno sviđa mi se, sviđa mi se. Mogu samo malo ovdje dole se više potruti, ali okej. Dobro, to jeste, to slažem. Sviđa mi se, sasvim korektno. Ovdje ima i kao pećinica, ovo ono, znaš, iglo neki. To je to bomba. A gdje je ti krevet? Po krevet, pa došlo, ovo ti je ostro ovako preko dana samo, nije za noć. A nema kreveta, ima onu, on ima onu vreću za spavanje. Ja. U buretu ovdje spakovana. Da vidimo šta je Šone napravio. Ok, idemo na Šoneta, ljudi, znači, ocenite u komentarima od 1 do 10. Tako je, svaku, i moju i Šonetovu i Krsku. Znači, krenite, pišite komentar Krsko, crtica ocena, sada Šone, crtica. Više sam ja, viš da sam oko ostrva ja da li počeo rad. Pa čovek me iskopirao životom. Što sam teo iskopirao, majmune? Pa da, sve, šalim se. Ovo sam ja napravio prije već ti. Dobar, i Šone to brao sad tako. Ja sam više krenuo dole, gledaj, ja sam više krenuo dole da granim mostom. Aaa, ti si dole. Da izgleda ono kao prirodno, ovo ono, taj fazon. Tu se izgubio dosta vremena, ali dobro je, ajmo dalje. Krevet, palmica, drvo. Znači, Šone, crtica, ocena, sad napišite i na kraju Impe! Ovaj kuću napravio! Jo, vidi kuću. Pošto, treba. Jes kuća kuštipak. Vidi ovog splava. Respekt za splav što si se setio da staviš. Jes, bolji splav nego boot. Bravo, GG. Ta ja znam, vidi, svi smo različito napravili, aj da kažem. Ok, kućica. Čekaj imam, kakva je kućica, šta ima unutra? Joj, kućica, ne možeš se ući unutra. Kućica kuštipak. A šta ovo gore? A kako se ide gore? Kako se gore ide? Pa vidi, uhvatiš se. Brate, ovdje, dođam. Vidi, hopneš se na ovu stepenicu, onda ovdje jednom i onda se malo sagneš. Onda dupli klik i onda opet dupli klik i shift i ovdje. Znači, samo tako se može uletiti. Ok, nije ovo. Znači, opet imamo pristanište, farmicu, kućicu, čak, drvo. Ok, ja sam iskreno zadovoljan. Dobro smo. Ljudi, na vama sada ostaje zadatak da ocenite od 1 do 10 moje, Šonetovo i Impetovo, pa ko je pobedio po vašoj odluci dobije ovu nagradu za ovog česta. Tako da, ako imate koji predlog šta dalje da stigamo, šta dalje se takmičimo, obavezno napišite dole u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem klipu, da uživajte i goodbye.